Kada stigneš na vrh, preuzmete svojevrsni osjećaj zadovoljstva. Jedinstvena kombinacija ponosa i zanosa. Za dalje, za osvajanje sljedećeg vrha. Po najvišem vrhu Slovenije je ambiciozno imenovana Zavarovalnica Triglav. Prvo osiguravajuće društvo, osnovano sa slovenačkim kapitalom, čiji počeci zalaze u 1900. godinu. Naše sjedište također znamenitost. Nalazi se u Plečnikovoj palati, usred Ljubljane. Iz lokalnog osiguravajućeg društva razvili smo se u grupu Triglav, sa društvima po cijeloj regiji i djelujemo kao međunarodno osiguravajuće društvo. Postali smo vodeći na tržištu u Sloveniji i regiji Adria. Naša ambicioznost odražava se na oba područja djelovanja, osiguranju i upravljanju sa imovinom. Naša usmjerenost, fokusiranje na stranke, uvažava sve njihove životne periode i inspiriše nas kod razvoja novih načina poslovanja, odgovornih na dugi rok, a istovremeno profitabilnih i stabilnih. Više od 5000 zaposlenih dijeli našu viziju. Stvaramo sigurniju budućnost za sve učesnike sa brzim, jednostavnim i pouzdanim rješenjima i uslugama. Naš prioritet je obezbjeđivanje dodate vrijednosti za stranke. Sa naprednim digitalnim rješenjima i uslugama asistencije pomažemo im da riješe problem bilo kada i gdje god da im trebamo. Sa odgovornošću za životnu sredinu, društvenom i korporativnom odgovornošću podržavamo sportske događaje i sportiste u regiji, podstičemo obećavajuće talente i staramo se o bezbjednijoj i čistijoj životnoj sredini. Kako bi osvojili vrhove, moramo, naime, uvijek mjeriti više i uraditi još više.